Bok, ja sam Viktorija. Ispričat ću vam priču o tome kako nastaje obitelj. U svakoj obiteljskoj priči prvo jedna gospodična upozna gospodina. Ili gospodin gospodičnu, sve jedno. Zajedno šeću, idu u kino i na večeru. Zaljube se. I jednoga dana shvate da žele biti zajedno cijeli život. Tada napravim vjenčanje i postanu muž i žena. Od njihove velike ljubavi i toplih zagrljaja nastane dijete. Ono raste u maminom trbuhu, koji postaje sve veći i veći. Jednoga dana žena odluči, ne mogu više, izgledam kao lopta. Tada muž odveze ženu u rodilište i strpljivo čeka dok mu ne kažu: čestitam, postali ste tata! Od toga dana muž i žena zovu se mama i tata. Nastala je nova obitelj. Ali ne nastaju sve obitelji na isti način. Moja obitelj je posebna. I moji roditelji su se upoznali i zavoljeli. Vjenčali su se i uživali u trenucima koje su provodili zajedno u svome domu. Ali jednog jutra mami je nešto jako nedostajalo. Mama se brzo sjetila što je i rekla je: tata, vrijeme da postanemo roditelji. Ali mene nikako nisu mogli pronaći kako bi me pospremili u mamin trbuh, da u njemu rastem. Mama je rekla: sigurno se naše dijete već negdje rodilo i čeka nas. Pripremili su se i počeli me tražiti. Shvatili su da će to biti pravi izazov u velikom gradu. Tražili su me po dječjim igralištima, parkovima, ali sva djeca na koje su tamo naišli već su imali svoje roditelje. Gdje da još tražimo naše dijete? Kada biste samo znali gdje su me sve tražili. Trebamo pronaći mjesto gdje žive djeca koja još nemaju roditelje. Tata je ubrzo pronašao sve kuće u našem gradu u kojima žive djeca bez roditelja. Tamo su im rekli što moraju napraviti. Ispisali su hrpe papira i molbi i slali ih mjesecima. I čekali. I čekali. I čekali. Nisu mislili da će biti tako teško pronaći svoje dijete. Već su izgubili svaku nadu. Onda, jednog dana,
Dobar dan, gospođo. Pronašli smo vašu djevojčicu. Njihovoj sreći nije bilo kraja. Posebno su se uredili za naš susret i pohitali po mene. Konačno su me pronašli. I ja sam konačno dobila svoju obitelj. Često gledamo naše obiteljsko stablo. Djed kaže kako je u svakoj jabuci želja dobila ispunjenje. Vjera potvrdu, a ljubav ime. Od svih jabuka jedino je moja crvena. Ona je nakon dugog traženja i čekanja dobila posebnu milost. U mojoj obitelji često me zovu crvena jabučica. A to na jeziku ljubavi znači svim te srcem volimo.